U rubrici Na dnevnoj bazi s sveučilišnim profesorom i politologom Perom Maldinijem komentiramo nacionalnu političku scenu. Dobar vam dan. Dobar dan. Evo, vidimo da se raspustio sabor sredinom 3. mjeseca. Predsjednik Zoran Milanović je rekao da će datum parlamentarnih izbora biti 17. travnja. Kako komentirate taj datum? Pa to je evidentno već bilo u prvom trenutku, prvoj toj objavi, dakle vrlo neobično i nešto što je zapravo presedan, rekao bih, iako smo imali one 3. siječanjske izbore prije 24 godine, koje su padale u ponedjeljak, ako se ne varam, ali to je bilo zbog kalendara i nove godine, a ovo je doista namjerno, dakle, izabran, vjerojatno ga je povelo dvije stvari. Jedno je kako on se na neki način postavlja kao vođa oporbe, a što ne bi smio, jer funkcija predsjednika je nije da bude aktivan igrač u političkoj areni, već da bude na neki način onaj faktor koji ujednačava, koji stabilizira i uravnotežuje institucije sustava. Vidimo već iz čitavog ovoga razdoblja da on upravo radi suprotno, postavljajući se u političku ulogu koju predsjednik ne bi trebao imati, on bi trebao biti iznad i izvan politike. Dakle, i taj izbor datuma je dio te njegove političkog angažmana koji pleši na rubu ustavnosti i što više prelazi ga, a sa ovom odlukom je na neki način pokušao svog glavnog političkog suparnika, odnosno neprijatelja, kako je on drži, a ne suparnikom što bi trebao, HDZ, smanjiti za broj onih glasova koji bi im došli najvjerojatnije iz dijaspore, odnosno konkretno iz Bosne i Hercegovine, jer tim radnim danom u drugim državama ljudi sasvim sigurno da će biti onemogućeni i izaći na birališta. Drugi razlog je vjerojatno taj da sa tim danom pritom zapravo nije mislio o štetama koje će nanijeti najprije hrvatskom gospodarstvu, dakle hrvatskoj državi i institucijama i svim onima koji rade de facto. U tom smislu govorimo o jednom namjernom zapravo presedanu koji je, čini se, ipak neće, osim možda ovih brojki koje mogu biti objektivno umanjene, a koje bi velikom većinom išle HDZ-u, pa eto, to je razlog zbog čega možda možemo vidjeti, vidjet ćemo zapravo da li će izbor toga datuma u tom smislu naštetiti ili neće, dakle, HDZ-u kojeg on prednio kao glavno političko suparnika. Ustavni sud je također rekao da Zoran Milanović kao predsjednik Republike se ne može zapravo biti kandidat. Kako komentirate cijelu retoriku Zorana Milanovića i na Ustavni sud i nas? Ustavni sud je rekao ono što je morao reći, jer se Ustavni sud je njegova funkcija da, dakle, brani Ustav i ustavnost i sve protuustavne ili sve one, dakle, zakone ili propise ili bilo što koje bi bilo koje od političkih tijela donijelo ili ponašanja koje ne bi bili u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske. Pa je u tom smislu i ova odluka na tom tragu. Znači, predsjednik, kao što sam rekao, njegova funkcija je potpuno drugčija. Predsjednik ne može biti politički akter. Da bi bio politički akter u smislu izbora u ovoj političkoj areni pred izbore, on bi morao dati ostavku i kao imati status građanina i kao građanin ima slobodu i pravo uključiti se bilo gdje na bilo kakav način. Kao predsjednik, on mora biti, netko je to lijepo usporedio sa sudcem, dakle kao sudac koji utakmicu sudi između dva tima i posreduje, znači između njih, sad se odjedanput stavi na stranu jedne od ekipa, dakle istovremeno nastavlja suditi. To je nešto što je nedopustivo, dakle čak i u sportu, a kamoli, mislim, i zdravorazumski, a pogotovo u liberalnim demokracijama, nijednom ustavu koji ne mora propisivati svaki detalj, jer to nije smisao ustava, to se propisuje zakon, ali duh i razumijevanje Ustava, dakle, o podjeli vlasti, dakle, na tri grane vlasti i poziciju predsjednika koji tu mora biti neutralan, iznad i izvan stranačkog života koji mora biti u kriznim situacijama arbitar i onaj koji stabilizira, a ne onaj koji opstruira i zakone koji de facto protuustavno ulazi u prostor političkog nadmetanja. Ustavni sud je također SDP-u rekao da ne smije isticati svog kandidata. Je li to znači da SDP u ostatku koalicije, odnosno vremenu, može biti pasivan? SDP se, nažalost, doveo u jednu vrlo neugodnu situaciju. Odabrali su zapravo čovjeka koji umnogome je krivac za njihovo loše stanje. I poslije Milanovića, nakon njegovog predsjednikovanja, stranka ide samo niz brdo, uglavnom zahvaljujući dijelu ljudi koje je on tamo ostavio i iz pozadine ne jedan put, dakle, utjecao na njihov rad i dalje, nažalost, destruktivno.
I to je problem, dakle, da danas da takav SDP značajno oslabljen ponovno ide na neki način na noge vinovniku njihovih glavnih problema. Mislim da ovaj postotak koji im je na neki način Milanović skok, dakle interes njihovih pasiviziranih birača koji su bili izgubili više nadu iz one strukture neodlučnih koji je sada prešao, dakle, u ovu svrstanih i koji bi im dali potporu, barem sudeći prema ovom nedavnom pulu. Dakle, ovdje vidimo da je u principu to na neki način na taj prvi moment gdje on najavio, ponavljam, protuustavno, dakle, svoje sudjelovanje i vjerojatno ne sa namjerom da uopće on možda uđe u tu igru, nego na neki način da pomogne bilo kojoj oporbenoj stranci, u ovom slučaju to je SDP kao možda najveća oporbena stranka, ne bili dovoljno jaki da sa koalicijskim partnerima mogli tvoriti postizbornu većinu. Znači, međutim, SDP je desubjektiviziran zato što nije istaknuo, nije im primaran njihov program, nisu primarni njihovi ljudi, nije im primaran, dakle, ni vlastiti predsjednik kojeg je u dva navrata Milanović grubo uvrijedio, dakle, jednostavno sve su to progutali i ponovno su se stavili iza Milanovićeve sjene. To je nešto što desubjektivizira stranku koja je već i do sada bila u ozbiljnim problemima i vrlo je upitno da li će im to donijeti bodove. Ako im donosi nešto povećani rejting u ovom trenutku, vrlo je vjerojatno da će im taj rejting naglo splasti, jer osim ovoga hajpa, zapravo u ovome programskom smislu i smislu političkih kompetencija, oni se ništa nisu pomakli u odnosu na ono što su imali prije. Je li se onda može reći da Zoran Milanović na jedan način s ovakvom retorikom radi zapravo u jednu ruku uslugu HDZ-u? Pa moglo bi se reći tako. Nažalost, ali moglo bi se reći tako, jer u stvari način na koji on to radi, tu se ne govori o programu, tu se zapravo sve se svelo na ad hominem uvrede, tu se svelo zapravo, Milanović kao što je instituciju predsjednika zlorabi za svoje osobne obračune političke sa svim svojim neistomišljenicima, prije svega, dakle, iz osobnog animoziteta prema premijeru Plenkoviću i HDZ-u, ali prije svega na toj osobnoj razini, on je sada na određeni način, po mome sudu, zlouporabio svoju bivšu stranku, pa je po drugi put uništava, dakle, kako bi zapravo on se osvetio, zbog ne znam čega, znači političkom suparniku, u ovom slučaju, dakle, premijeru, time što bi mu, razmišljajući da će na ovaj način umanjiti šanse da HDZ, dakle, bude onaj koji će moći otvoriti vladajuću većinu. E sad, sve bi bilo u redu, dakle, da je to legitimno, ali kao što rekao, nije legitimno, jer to je, dakle, ne samo na rubu Ustava, već je to prelazi ustavno ograničenja i sam je ovaj paradoksalno, dakle, da imate naziv koalicije Rijeke pravde, koje počinju zapravo sa nepravdom, sa nečim što je kršenje, inflagranti kršenje zakona. Dakle, tu je puno tih momenata koji će nakon ovoga jednog balona koji će splasnuti do momenta izbora na određen način sasvim sigurno štetiti SDP-u puno više nego što će štetiti HDZ-u. Tko ima veće šanse za pobjedu, HDZ ili SDP, po vama? Mislim da to nije tako jednostavno odgovoriti zato što govorimo o nečemu, o svim strankama, pa tako i HDZ-u i kao relativnom, najizglednijem, relativno pobjedniku izbora, a i SDP-u koji će imati manje ili više, već, dakle, bit će odmah iza njih. Problem je u tome što ni jedna ni druga stranka nemaju dovoljan koalicijski potencijal da bi stvorili odgovarajuću većinu, potrebnu većinu. I to je zapravo najpitanje tko će pobijediti. Ako s jedne strane to bude koalicija, HDZ opet ima probleme sa svojim koalicijskim, mogućim koalicijskim partnerima, gdje je bilo sukoba i gdje je bilo nesnalaženja, odnosno gdje je bilo izmijenjenih riječi koje će biti teško vjerojatno u nekom koalicijskom, potencijalnoj koaliciji prevladati. S druge strane, SDP ima još i više takvih problema, zato što su i na samom, dakle, ljevici su prilično heterogeni, a s druge strane ni cijela ta ljevica i da su homogeni ne bi bila dostatna, da je trebalo bi je proširiti izvan ideološkog područja, dakle, prema desnici, što bi kompromitiralo i jedne i druge. Dakle, najveći problem ovih izbora će biti mogućnost stvaranja vladajuće većine s takvom koalicijom koja bi bila recimo poput ovih dvije koje su imali protekla dva mandata, bila rubna, ali je bila vrlo stabilna.
Upitno je, dakle, zbog ovih promjena koje su se dogodile u proteklom mandatu, gdje je smanjen koalicijski potencijal svih političkih aktera, da li će biti i kome i na koji način moguće stvoriti takvu jednu stabilnu koaliciju. Ukoliko Zoran Milanović pobjedi, tko će onda predati mandat? Kako će to sve izgledati? Zoran Milanović ne može pobijediti osim na jedan način, da da ostavku na svoju funkciju i da se uključi nekoj od ovih koalicija ili na bilo kakvoj listi, znači kao svi drugi. Ostane li na ovoj poziciji, a izgledno je da, barem je tako najavio, premda je on neprevidiva osoba i teško možemo predvidjeti da od zadnjeg trenutka što će biti, ali ostane li na poziciji predsjednika, to bi bilo kršenje Ustava, jasno je Ustavni sud već poručio o čemu je riječ. Dakle, onaj ko može pobijediti, mogu biti, znači rezultati će biti da će stranke A, stranka B ili C imati odgovarajući izborni rezultat. Te stranke mogu biti u koaliciji, mogu biti samostalno, one mogu biti i u postizbornoj koaliciji. U tom smislu predsjednik bi trebao biti onaj koji će najprije mogućnost da formira vladu dati onome, on to mora napraviti po slovu Ustava, koji donese nadpolovični broj glasova, odnosno potpisa, dakle, za stvaranje te koalicije. Ako to se pak ne dogodi, onda je nekakva logična praksa da se to najprije ponudi relativnom izbornom pobjedniku. Ako u tom slučaju taj ne uspije, onda se daje prvom sljedećem koji ima, dakle, takvu šansu da to napravi. Dakle, to je nekakav postupak koji bi bio normalan, koji bi bio demokratski. Međutim, s obzirom na dosadašnje ponašanje predsjednika, stvari mogu pokrenuti i nekim drugim, dakle, putem, u smislu opstrukcije cijelog izbornog procesa. Ali nadajmo se da to se neće dogoditi, vidit ćemo. Hvala vam puno. Molim. Bio je ovo sveučilišni profesor i politolog Pero Maldini, a mi se vraćamo vijestima Libertas televizije.